Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u nove nogometne čakule, ovoga puta iz Kranjske Gore, s nama je Roberto Punčec. Roberto, evo, stigao si u Reku prije nekoliko dana, ali već si 10 dana na pripremama, pa sada kad si već upoznao suigrače, ekipu, stručni stožer, kakvi su dojmovi? Nisam mogu reći da su dojmovi stvarno dobri, fantastični. Znao sam ja u kakav klub dolazim, Reka ipak državni prvak i osvajač Hrvatskog kupa, tako da dojmovi su sad odlični od cijelog stručnog stožera i dečki iz ekipe, znači sve samo pozitivno. Zašto si se odlučio doći u Rijeku? Gledajte, ja sam 5 godina sam bio u Unionu Berlinu i jednostavno bio mi je ponuđen novi ugovor, ali ja sam odlučio ga odbit iz razloga da jednostavno trebao sam neke nove izazove u životu. Došao sam do te točke u kojoj sam odlučio da jednostavno moram potražiti novo. I mi bilo je sad par ponuda u prošlih mjesec dana, ali odlučio sam se za Rijeku iz jednostavnog razloga jer se stvara fantastična priča ovdje koje želim biti dio i nadam se da ćemo u sljedećoj sezoni ponoviti rezultate koje smo dečki imali u prošloj sezoni. Igrao si sa Damirom Krajlahom koji je ostavio dubok trag u Rijeci i ostao s njim u klubu u lijepom sjećanju. Koliko je bio njegov utjecaj na dolazak i šta ti on sve savjetovao? Pa je, definitivno je on imao isto svog utjecaja. Upravo i kroz njega sam proteklih godina pratio Rijeku praktički, jer on je doslovno svaku utakmicu gledao na televizoru preko interneta, preko svega i tako on me uvijek upoznao sa recimo kakva je situacija u Rijeci sa momčadi, sa ekipom. Tako da evo sad isto kad su bili pregovori u vezi mog dolaska, on je puno lijepih riječi rekao za Rijeku, tako da isto je jedan dio zasluga u tome ide i njemu. Vjerojatno i Rijeci o tebi. Da, nadam se da, vjerujem da. Rekao si se bio na finalu Kupa u Varaždinu, kako su tvoji dojmovi, obila te jedna sjajna sezona, malo nam reci šta si gore vidio, je to ta Rijeka koju si očekivao? Da, bio sam na finalu Kupa, karte sam upravo dobio preko Krajlaha i bio sam na riječkoj strani, znači zapad, desno je to bio. I ništa, fantastična utakmica, Rijeka je odigrala jednu odličnu utakmicu, osvojila Kup. Nažalost, nisam baš uspio sve pohvatati od utakmice, jer sam bio točno između svih navijača Rijeke i onda kad bi se desio nekakav gol i to, više sam izbjegavao nekakve pivske flaše ili to od tog svog oduševljenja i radosti rečih navijača, tako da sad kompletno nisam bio koncentriran na utakmicu. Jedan od detalja zanimljivih, jedini prvenstveni gol postigao si upravo protiv Rijeke na Kantridi, to je Ivanu Mancevu. Se sjećaš tog trenutka? Da, sjećam se, to je bilo 3-3 je bila ta utakmica, ako se ne varam. Tako da sjećam se, naravno, vodio nas je Dražen Besek i ja i moj partner Dino Škorc, oba dva smo, to je bila naša debitanska sezona, ja mislim, i oba dvojica smo zabili pogodak. Zapravo je zanimljiva stvar da si zabio, ako statistika ne laže, a ne laže, 3 pogotka u dresu Varteksa, odnosno Varaždina, toga čak 2 Rijeci. Drugi si zabio u Kupu, na vratima je bio Robert Lisek. Da, u Kupu je bilo kod kuće, mislim da smo 2-1 pobijeli i sljedeću utakmicu smo isto pobijeli, čini mi se i prošli da u četvrtfinale. Reci nam malo o svojim nogometnim početcima, kako si krenuo, zašto si krenuo s nogometom? Ništa, krenuo sam s kojih 7-8 godina, sad ne mogu se točno sjetiti zbog čega sam krenuo, ali sjećam se mog prvog dana da me mama odvela i to na biciklu u lokalni klub Trnje Trnovec. I onda sam uskoro, kroz kojih godinu dvije, prešao odmah u Varteks, znači s kojih 8-9 godina. I tamo sam prošao cijelu nogometnu školu i zadržao se do 19. godine od kad sam otišao u Izrael, u Maccabi Tel Aviv. I onda iz Izraela u Njemačku, druga Bundesliga, tamo sam se držao 5 godina i evo sad sam ovdje. Kada si shvatio da će nogomet biti tvoj poziv, da je to, da je to nešto što će se profesionalno baviti? Pa već u prvim mjesecima kad sam počeo trenirati, to me toliko zainteresiralo, intrigiralo, da jednostavno osjetio sam tu neku povezanost sa nogometom i uvijek sam se nadao da bi jednog dana mogao i živjeti od toga. Znači, nisam se nade polagao u to, ali uvijek sam se nadao. Evo sad, taj nekakav san je postao stvarnost i zbog toga sam vrlo sretan. Jesi od uvijek bio stoper ili si nekim putem došao na tu poziciju?
Nisam. Počeo sam ko vjerojatno i svi kao napadač, ali su me onda kroz godine premjestili iza, pošto sam bio malo viši, vjerojatno zbog toga. Svih igrača s kojima si igrao, ko ti je nekog ostao najviše u pamćenju po nekoj kvaliteti? Pa evo, iz vremena Varteksa igrao sam sa Bugrincem i Mumlekom, legendama hrvatskog nogometa, oni su stvarno odlični nogometaši. Pa preko Union Berlina gdje isto sam prošao sa puno igrača sam igrao u kvalitetnih, evo Dami Krajlah je isto jedan među njima, to sam uvjeren. Tako da prošlo je sad već 7-8 godina moje profesionalne karijere i skupilo se tu dosta igrača s kojima sam igrao. Kakav je Roberto Punčić privatno? Čime se baviš u slobodno vrijeme? Čime kratiš vrijeme? Neki hobi? Ne znam, sad iskreno nemam baš neke hobije da mogu reći to mi je hobi. Evo imam curu koju sam poznao u Berlinu i već smo zajedno 4 godine, tako da najviše vremena provodim s njom. Imajte to važe po desnoj ruci, imaju neki značaj ili? Ima djelomično, ima značaja, djelomično nema, da. I za kraj jedno pitanje, da nisi nogometaš, čime bi se bavio? Ne znam, uopće ne želim razmišljati o tome. Puno hvala na razgovoru i puno sreće i uspjeha u Rijeci. Hvala lijepo.